Mirna, kako u Hrvatskoj reaguju na presude Stanišiću i Simatoviću? Presude Stanišiću i Simatoviću jesu vijest u svim hrvatskim medijima, jedna od važnijih vijesti, međutim nema previše reakcija na same presude. Onaj koji se oglasio je saborski zastupnik Bojan Glavašević, inače sin ratnog novinara Siniše Glavaševića koji je poginuo, odnosno ubijen u Vukovaru u ratu 90. godina. On je rekao kako je ovo važna presuda, no da je dolazi prekasno i da je zapravo premala. Rekao je da dolazi prekasno jer je došla tek nakon 20 godina, da mnogi ljudi koji su trebali dočekati pravdu su je izbjegli ili prirodnom smrću ili tako da nisu uopće procesuirani. Isto tako da je premala i prekasna jer ne može vratiti živote i uništena djetinjstva, a isto tako je naglasio da je premala i prekasna jer primjerice osobe poput Šljivančanina i dalje, kako on kaže, šeću po Beogradu i uživaju ugled predsjednika Aleksandra Vučića. Ono što se može reći da za sad reakcije iz Hrvatske pozdravljaju ovu presudu. Nakon što je bila izrečena 2021. godine druga prvostupanjska presuda, Hrvatska je tražila više, o tome se oglasilo bilo i Ministarstvo pravosuđa, jer tadašnju presudu nisu smatrali adekvatnom. Sada pak ovu presudu pozdravljaju, pogotovo zato što, kao što smo čuli, su osuđeni i za ubojstvo u Daljskoj planini 1992. godine u Hrvatskoj. Jedan od onih koji je komentirao ovu presudu neposredno nakon što je izrečena je i hrvatski predsjednik Zoran Milanović, pa najbolje da poslušamo što je on rekao. Ako takvih stvari, mislim, čovjek uvijek mora paziti da ne ispadne na kraju da je svaki Srbin kriva, svaki Hrvat nedužan. Jer imamo tu tendenciju. Krivnja je krivnja, zločin je zločin. Mislim da Simatović čak porijeklom Hrvat sa otoka. Ali oni su ratovali ovdje kod nas i u Bosni, što opet ne znači da je to samo po sebi klasični ratni zločin. To može voditi ratnom zločinu i ja prema svemu onom što znam i vidim i vidio sam, bez obzira što su oni Srbi radili za srpsku stranu, ja mislim da su oni krivi.